upravljanja INA-om. Kako se ove te stvari koje smo dijela upravine čuli, kako i na koji način je razina upravljanja i odgovornosti za pojedine ugovore koji su limitirani određenim iznosima, definirane na postojećoj prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj razini, pa da se ne događa situacija da se može određeni posao ugovoriti i riješiti na nižim razinama ako ima velike financijske implikacije na poslovanje INA-e, ne raspravlja, ne određuje, ne komentira, ne komunicira na razini vrha samog upravljačke, vrha same upravljačke strukture INA-e. Prema tome, ovaj proces imenovanja je jedan dio koji ga treba obaviti, a drugi dio je razgovor kako dalje, kako se ovakva tijela ili nedjela, kako ga hoćete, nastavili bi se rješavati i pratiti samo poslovanje INA-e. Ja sam to već jednom govorio, ali mislim da nisam član nadzornog odbora. Ne bih vama to ovdje izložio, tad sam to rekao. Kako i na koji način? Postoji sukladno pozitivnim propisima u Republici Hrvatskoj, postoje elementi koji nadzornom odboru, koji imenuje upravo omogućava da raskine ugovor sa pojedinim članom uprave, a da mu se pri tome ne priznaju prava iz ugovora, odnosno u ovom konkretnom slučaju pravo na otpremninu. Dakle, postoji mogućnost, zakon je definirana, utvrđena, a to da to kasnije možda može biti predmet spora, to ja ne mogu sada prejudicirati.